U vijestima pogledajte. Provjerili smo kakvo je stanje na tržnici od uvođenja fiskalnih blagajni. Od 1. kolovoza fiskalne blagajne obavezne su i za sve prodavače na tržnicama. Jedina iznimka od ovog zakona su prodavači s obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima, odnosno oni koji prodaju isključivo vlastite proizvode. Sam sustav fiskalizacije izazvao je brojne polemike i oprečna mišljenja. Dok jedni smatraju da nitko ne smije biti iznimka u plaćanju poreza, drugi smatraju da je to veliki udarac na budžete i onako siromašnih prodavača. Provjerili smo kakvo je stanje na zaprešićkoj tržnici, koristili se prodavači fiskalnim blagajnama, stvarali im probleme te podržavaju li općenito cijeli sustav fiskalizacije. Pa gledajte, ja jesam za uvođenje tih fiskalnih blagajni, da pače. Zato Linić je lijepo rekao, imaš li svoje, radi, ništa te ne tražim. Čak i da je poticaj. Recimo, iz ovi obrtnici koji jesu. Recimo, jedna voćana, ona mora imati račune, a recimo, jedan veliki štand na placu, znači to je ista djelatnost. Stvar je samo u otvorenom i zatvorenom prostoru. Ja jesam za to. Mislim da ne bi trebalo biti fiskalizacije jer automatski će doći do jedne vrste čepa jer ne bi toliko prodaja išla ako je ta fiskalizacija jer automatski treba biti skuplji proizvodi. Ja sam protiv toga. Naš je domaći proizvod, mi to se mukotrpno izbavimo i to malo jadno kaj donesemo. Radi bi da to prodamo i to je naše domaće, to nije da je kupljeno ne znam bilo od koga i da se ne zna marka, mi smo svi tu domaći, ja mislim da bi to bilo najbolje da nije potrebno. Usporene se snalazimo jer je malo teže, mušterije ne čekaju račune, ljudi se jako protivi tome, a mi sad odrađujemo tako kako možemo. Jesi li nešto od preprodavača? Ne, još su svi tu i još više prodaju. Ti koji su u takozvanom ovome OPG-u. To nas sami morate pogledati, jer tu je sve. Upitali smo i kupce jesu li primijetili kakve promjene uzrokovane fiskalizacijom tržnica. U mom mišljenju ima dosta manje prodavača i čini mi se da je to uzrok baš te fiskalne blagajne. Danas sam za jednu salaticu čekala možda i 10 minuta, inače to prije nije tako bilo. Ljudi se drugačije ponašaju, aš kad kažu da moraju čekati, to nema potrebe, čekate svigdje. Jel, na koncu vidite šta dobijete, možete i reklamirati. Sad se pokazuje, pošto je zatvoren, nisu to godišnji. To ne može biti 2 mjeseca godišnji. To se pokazuje sa blagajnama, sa porezom, ko je kako poslovao. Razumijete, su to sve bili uvozni i da su koristili dobro, debelo ovu državu. Linić je jako dobro napravio, ja to odobravam. Stvarno mi umirovljenici to odobravamo. Imam pozitivno iskustvo s fiskalnim blagajnom. Ne mrem se na nikog požaliti, nikom me nije zakinuo, računi su vrećicama, uzmem ih i igram igru u lutri. Zna se koliko si kupio, koliko košta, nema ono da ti zaokruži 50 lipa više i u redu je. Komunalno poduzeće koje je odgovorno za davanje prostora tržnice u najam također je potvrdilo kako je fiskalizacija izazvala određene promjene, ponajviše u smanjenju broja prodavača. Kod nas su se dogodile neke manje promjene, ljudi se prilagođavaju tom sustavu kao i svugdje u državi. Neki su se brzeže snašli, neki su vidjeli da im baš ne ide, pa su smanjili, a neki su odustali od svog poslovanja. Neki će vjerojatno i doći kao i uvijek, ali evo, neke promjene su nastupile, ali ide dalje. Zagrebačka županija raspisala je natječaj za vinsku kraljicu Zagrebačke županije za 2014. godinu. Natječaj je otvoren do 5. rujna 2013. godine. Komunalno poduzeće Zaprešić objavilo je novi raspored odvoza krupnog otpada. Detalje i točne datume možete provjeriti na njihovoj internet stranici. Dobar dan, moje ime je Matija Gurjanec. Jedan od organizatora Tjedan dana festivala. I ove godine Tjedan dana festivala je u biti kolaž različitih aktivnosti. U ponedjeljak otvaramo festival u Vršilnici sa izložbom pod nazivom Otvorena vrata vječnosti. Utorak su crtići sa porukom u FKVKZ za najmanje. U srijedu je poruka iz svemira tu na šetnici. U četvrtak večer klasike također tu na šetnici. U petak dječji svijet isto na šetnici. U subotu skate bike contest u Novim dvorima. I u nedjelju opet na šetnici večer ulične zabave. Uglavnom festival je za vas. Dođite, zabavite se i vidimo se.
Od 5. do 8. rujna udruga Outsider organizira festival Nori Dvori 3. Na festivalu će nastupiti Pips, Chips i Videoclips, Majales, Radioactive, Gump i mnogi drugi. U sklopu festivala prvi dan biti će otvorena izložba Davora Gopca, a moći ćete uživati i u projekcijama europskih filmova. Nogometni klub Zaprešić poziva sve dječake i djevojčice od 6 do 12 godina na upis u školu nogometa pod stručnim vodstvom Zdravka Zbukvića. Upisi u školu otvoreni su kroz cijelu godinu. Udruga žena HSS-a Hrvatsko srce i ove će godine održati manifestaciju Žena zna u Vršilnici. Pozivaju se svi zainteresirani mještani Zaprešićkog kraja i okolice koji žele prikazati svoju kreativnost i vještinu. Raspisan je pozivni natječaj za dodjelu javnih priznanja grada Zaprešića za tekuću godinu. Svi zainteresirani građani, udruge, tijela mjesne samouprave i druge pravne osobe mogu podnijeti prijedlog odboru Gradskog vijeća za dodjelu javnih priznanja do 20. rujna. Nagrada grada Zaprešića dodjeljuje se svake godine građanima i drugim osobama koje su svojim djelovanjem doprinijele društvenom životu grada. Koristim u priliku da pozovem naše sugrađanke, naše sugrađane, udruge da prijave kandidate ili udruge, odnosno tijela, organizacije za koje misle da bi bile primjerene za današnje, odnosno novogodišnje nagrade grada Zaprešića. Podsjetimo, lani su nagradu primili Željka Skledar i Alan Labus, a nagrada za životno djelo pripala je Borbenu Vladoviću. Godinu prije nagrade su dodijeljene Modelarskom klubu Zaprešić i preminulom Nikoli Skledaru. Grad Zaprešić objavio je poziv za predlaganje programa javnih potreba u društvenim djelatnostima za 2014. godinu. Poziv za javne potrebe u društvenim djelatnostima otvoren je za područja predškolskog odgoja, školstva, kulture, tehničke kulture, sporta, socijalne zaštite i zaštite zdravlja. Više informacije o pozivu možete potražiti na web stranicama grada Zaprešića www.zaprešić.hr.